Svetio, Čeveče, tu žrtvu, kovo bi izgaranja, ko
Drage sestre, nakon što smo liturgijski čitanjima, sagovarajućim sadnjima i molitvama saželi čitav povijest spasenja, evanđeljem smo dosegnuli vrhunac te povijesti spasenja, vrhunac je događaj uskrsnuća koji prema evanđeljskom Luki dokazuje prazan grob i svjedočanstvo dvojice ljudi u blistavoj odjeći koji žene, ako žena po Isusove učenike, osjećaju na to da Isus unaprijed navijestio da će se to tako dogoditi kako treba biti predan u ruke griješnika i raspet, ali treći dan uskrsnuti. Slaviti uskrs znači vjerovati da se doista dogodilo ono što su žene vidjele, anđeli posvjedočili, Isus nam jezdio. Znači, doista vjerovati da je Krist koji je mučen, raspet na križu, treći dan uskrsnuo iz groba. Ovo je istina. Istina uskrsnuća, temeljna istina kršćanstva, iz koje sve drugo proizlazi i na kojoj se sve drugo temelji. Na Kristovu uskrsnuću stoji i pada vrijednost naše kršćanske vjere, stoji i pada vrijednost našega biti kršćani. Iako Isus svojim učenicima unaprijed navijestio da će se dogoditi uskrsnuće, oni ga ipak nisu očekivali. Bili su zbunjeni zbog onoga što se događalo, čudeći se tome što se zbilo. Prije nego im se ukaza uskrsnulja, ukazanja će biti navještena tek na misi dana, učenicima su preostali samo znakovi uskrsnuća. Prazan grob, riječi dobrih i drugih ljudi i prisjećanje na Isusove riječi prije smrti. Nekima od njih je to bilo dovoljno, poput ovih žena koje su na svoj način kao i danas i oni gdje vjeruju Isusa Krista. Drugima je poput Petra to dostajalo tek za čuđenje. Iako smo ih upoznali ono što se događalo prije, evo i večera smo slušali, i znademo ono što se dogodilo nakon događaja uskrsnuća, i nama se dogodi kao i učenicima, da pred potajstvom uskrsnuća ostanemo začuđeni, da se čudimo što se zbilo. No, ima jedna razlika između nas i učenika. Nama se za ovog života neće ukazati uskrsnuli, jer on je, kao što znademo, 40 dana kasnije ušao na nebo i sjeo desna osa. Ovo znači da nama za vjerovanje u Isusovo uskrsnuće preostaju samo oni drugi znakovi. Ti znakovi su danas, kao i onda, svjedočanstvo praznog groba, riječi drugih ljudi, prije svega Isusovih apostola i učenika, koji su se 40 dana susretali s uskrsnulim, koji su sve to potpuno preobrazio njihove živote i od kukavica je učinio hrabrim svjedocima. I na kraju, ali ne na posljednjem mjestu, Božja riječ koja nam je prenijela i prenosi Božju poruku ljubavi i spasenja, koja je svoj vrhunac imala u dijelu mirovljenja i otkupljenja Božje riječi Isusa Krista, dijelu koje je dovršeno na križ Kalvarije. Sjećamo se onog usklika iz Ivanovog evanđelja, dovršeno je, i potvrđeno u zori uskrsnuća s kojom liturgijski osadašnjujemo ovim azbenim dijenjem. Osim ovih znakova koji su istovjetni s onim znakovima koje su na raspolaganju imali Isusovi učenici, mi imamo jedan znak koji je njima bio uskraćen. Taj je znak bio uskraćen jer je taj znak nastao tek nakon duhova. Koji je to znak? Taj znak je crkva. Htio bih večeras reći nešto upravo o tome
tom znaku srpskoga. To je znak koji je na početku hršćanstva bio usprkos tome što su i tad ljudi bili slabi i u crkvi je bilo i ruskog čimbenika, poticaj mnogima da se zaustave nad vjerom uskrsnu učenju, čudeći se tome što se zbilo. Crkva u crkvi kršćani njihov život. Ono, gledajte kako se ljube. Bilo je najupečatljiviji znak Isusa Hrista i njegovog uskrsnu učenja, koji nije mogla uništiti niti činjenica da su kršćani od samog početka klevetali, da su se od samog početka uz kršćane i kršćanstvo vezivale razne priče koje su ih kompromitirale i na neki način opravdale progone koji su tijekom 250 godina sustavno, ali bezuspješno pokušavali ugušiti vjeru Isusa Hrista. Ove godine se spominjemo 1700. obljetnice takozvanog Konstantinova edikta i završetka tih sustavnih progona kršćana. Nakon toga, osobito kad je kršćanstvo postalo službena vjera, crkva je postala znak Krista i njegovog uskrsnuća na jedan drugačiji način, svojom snagom, masovnošću, moću. Nažalost, to je izazvalo i drugačije posljedice. U puno slučajeva smo imali broj kršćana, a nismo imali život usklađen s tim biti kršćani. Pa se uz ono dobro koje su crkva i kršćanstvo, a u konačnici Isus Krist donijeli svijetu, dogodilo je puno lošega. Spomenimo samo žalosnu podijeljenost i onu prvu, 1054. i one kasnije križarske i vjerske ratove, inkviziciju i raspad, što nije samo nagradilo sliku crkve i kršćana, nego kad god je nagrađena slika crkve i kršćana, nagrađena i slika Isusa Hrista, i kad god je nagrađena slika crkve i kršćana, zasjedi se vjerom Isusa Hrista i njegovom srcu. Povijest se, bojim se, ponavlja i danas. I danas nas se u ovom ili onom obliku marginalizira, progoni, ubija. Sjetimo se toga da su u današnjem svijetu kršćani najčešće progonjeni i ubijeni zbog svoje vjere, ali činjeni se da sekularizam želi potpuno ugušiti svaku vjeru, osobito kršćanstvo. Ali se također i danas događa i ona druga strana, zbog toga jesmo godini vjere. Događa se da se previše zanosimo svojim snagama, svojom moću, što uključuje, barem kod nas u Hrvatskoj, ispominjanje brojeva i postotaka, iako iza njih ne stoje ljudi koji žive ono što u usnama ispovijedaju. Novinari će reći da se to očituje i u dvorovima od Oniksa i u zlatnim križevima i ne znam čemu, iako su iskreno govori sve to bedastoće. Koji bi, ako to nisu autentični znakovi Kristovog uskrsnuća za naše vrijeme, bio znak Krista uskrsnoga koji može danas ponuditi njegova crkva? Ovo je temeljno pitanje na koje je pokušala odgovoriti sinoda biskupa u novoj evangelizaciji. Papa Franjo će reći da je taj znak siromaštvo i u tom siromaštvu otvorenost siromasima čije siromaštvo da kako nije svedivo samo na materijalnu dimenziju, jer kao što rekao sinoć ima puno vrsta siromaštva. Ja bih ovome dodao još neke znakove koji bi uz ovaj svima nama svojstven znak prvog blaženstva koje nazivamo blaženim siromasima dukom trebalo biti znak Kristovog uskrsnuća u ovom našem vremenu. Znak Kristova uskrsnuća
U našem vremenu mogu i trebaju biti kršćanski mladići djevojke. Oni koji to jesu, po onom što govore i čine, po tom što ne sudjeluju subotnim pijankama, a sudjeluju na vjeronauku nedjeljnim misama, što se pristojno ponašaju, redovito idu u školu, što znaju čekati jedno drugo u predbražnoj čistoći, što znaju u ovom svijetu kojemu to doista nije lako plivati protiv struje. Zna Kristovog uskrsnuća trebaju biti muževi i žene, koji čuvaju bračnu vjernost i trude se jedno drugome služiti u ljubavi i poštovanju kroz sve dane svoga života. Znak Kristova uskrsnuća trebaju biti kršćanski očevi i majke koji se zauzeto bore protiv mentaliteta ovog vremena koje i medijskim nasiljem i sofisticiranim tehnikama pokušavaju oduzeti prava na odgoj djece. Kršćanski očevi i majke koji žive svoje biti kršćanski očevi i majke, odgajajući svoju djecu i brineći se za svoju djecu. Znak Kristovog uskrsnuća trebaju biti kršćanski djedovi i bake, koji odoljevaju povlačenu svijetu egoizma i samodostatnosti, uspijevaju biti prisutni u životima drugih, osobito članova vlastite obitelji, kroz molitvu i poticaj temelje na mudrosti i životnom iskustvu. I svećenici, i redovnici, i redovnice, i svojim svakodnevnim suobličavanjem sebe Kristu Gospodinu u služenju braći i sestrama trebali biti znak Kristova uskrsnuća. Znam da je najlakše uprijeti prstom u druge. Sjetimo se onog događaja žene zatečene u Preljubu od pretprošle nedjelje, ali mi nismo ovdje zato da bismo upirali prst u druge niti bacali kamenje na ikoga. Mi smo ovdje da bismo propitali sebe, svoje ponašanje, svoje svjedočenje ili nesvjedočenje Isusa Krista uskrsloga. I osobito je važno da kao članovi crkve budemo svjesni da ono što se tiče jednih u crkvi dotiče i druge. Članovi smo tajstvenog tijela, kad voli jedan u cijelo tijelo pati. Upravo je u toj svijesti bila snaga kršćanske zajednice koja je bila jedinstvena u molitvi i ljubavi oko svojih pastira, apostola, u namještaju Krista, umrlog i uskrsnog. To je bio znak onima koji nisu pripadali toj zajednici i makar ih nisu voljeli, poštivali su ih. Naša jedinstvenost može i treba biti znak uskrsnuća Isusa Krista. Kada bi svakog od nas pojedinačno netko pitao zašto vjerujem u Kristovu uskrsnuće, koji je to znak koji je baš za nas, za mene i tebe, članove današnje crkve, bio presudan, znak zbog kojega smo povjerovali u Krista, vjerujem da bi se svi odgovorili, makar bi ti odgovori bili različiti, mogli sažeti u jedan jedinstveni odgovor, a taj odgovor je crkva. Bez crkve, koja je u ovom vremenu za nas prisutna u papi, biskupima, svećenicima, redovnicima i redovnicama, kršćanskim djedovima i bakama, očevima i majkama, mladićima i djevojkama, u kršćanskoj djeci, ali i u meni u tebi, bez obzira u koju od ovih kategorija spadamo, bez toga u ovom vremenu ne bi bilo vjere u Isusovo uskrsnuće. Bez toga nema prenošenja vjere na buduće generacije. Slaveći Gospodinovo uskrsnuće, pokušajmo noćas
toga postati svjesni, da bi crkva naše vremena po onoj ulozi koju mi u njoj imamo i onom našem osobnom doprinosu postala zaista prepoznatljiv znak Krista Uskrsloga. S tim poticajem svima vama, o vama i svima vašima, želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Molimo te, Gospodine, da po Tvome Sinu siđe u ovu vodu sila Duha Svetoga, koji s Kristom budu ukopani u smrt, neka s njime po krstu ustanu na novi život po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.